Pulski filmski festival u svom jubilarnom 70. izdanju posvećuje se odnosu filma i publike. Uz igrani film otvara se i za animirani, te dokumentarni film, te postaje središnje mjesto susreta Hrvatske filmske zajednice. Na konferenciji za medije održanoj u Domu hrvatskih branitelja u Puli danas je predstavljen program 70. Pula Film Festivala. O natjecateljskom programu, popratnim filmskim programima i industrijskim događanjima na festivalu govorili su ravnateljica javne ustanove Pula Film Festival Tanja Miličić, umjetnički ravnatelj Pulskog filmskog festivala Daniel Pek, te izbornik filmskih programa Mario Kozina. 70. Pulski filmski festival nam je pred vratima. Mi smo već započeli sa našim brojnim inicijativama i programima. Festival u Kvartu je krenuo prije 2 tjedna. Zadnja projekcija je bila u Šijani. Nastavljamo tako do kraja mjeseca. U sklopu programa se prikazuju filmovi iz povijesti festivala koji su bili namijenjeni djeci. U glavnom programu u sekciji Hrvatski film prikazat ćemo 14 dugometražnih filmova, od čega je 11 igranih, 2 su dokumentarna i jedan je animirani film. Posebno smo sretni što ćemo ove godine i na otvaranju i na zatvaranju festivala prikazati filmove koji su tematski i autorski vezani uz Pulu i uz Istru. Riječ je o filmovima Hotel Pula Andreja Korovljeva, koji će biti prikazan na otvorenju festivala, dok će na zatvaranju publika gledati dokumentarni film Brod Elvisa Lenića. Imat ćemo još 5 svjetskih premijera na festivalu. Radi se o filmu Escort redatelja Luka Sanole u produkciji Kinorame. Zatim Pamtim samo sretne dane redatelja Nevija Marasovića u produkciji Švenk. Samo kad se smijem redateljice Vanje Juranić u produkciji Maksima filma. Sedmo nebo, film redateljice Jasne Nanot u produkciji 15. umjetnosti. I Smrt djevojčice sa šibicama redatelja Gorana Kulenovića u produkciji Livada produkcija. Ove godine festival će dobiti i obimnu monografiju koja će biti predstavljena tijekom ovogodišnjeg Pula Film Festivala. Kao dio popratnih programa u Domu hrvatskih branitelja će između ostalog biti organizirani i koncerti po prvi put nakon pandemije. Na istoj će lokaciji biti i festivalski centar gdje se vraća poslije 20 godina pauze.